Koje su različite vrste psihološke podrške? Psihološka podrška, neophodna za gotovo sve ljude dok oni prolaze kroz život, ne mora biti usluga plaćena ili osigurana u prostorijama sastanka ili savjetovanja, ili čak uspostavljena službenim imenovanjem da bude zdrava, iscijeljujuća ili korisno razgovor sa starim prijateljem ili čak osmijehom nepoznatog bi mogao biti dovoljan za iskru povezanosti kako bi pružio psihološku podršku osobi kojoj je potrebna pomoć. Psihološka podrška može biti formalna ili neformalna, intimna ili između relativnih stranaca ili unutarnjeg ili vanjskog iskustva. Bez obzira na njegove karakteristike, može se klasificirati kao poticajno ako pomaže, upućuje ili pojačava vještine suočavanja Primjeri formalnih vrsta sustava psihološke podrške mogu biti razred roditeljstva, sastanak s vjerskim vođom, savjetovanje s terapeutom ili sudjelovanje na skupu kao što su anonimni alkoholičari Svaka od tih interakcija pruža sredstvo osobama pod stresom ili poteškoćama da izrazi svoje osjećaje i prikupi povratne informacije o drugih sudionika, učitelja ili savjetnika o odgovarajućim i zdravim odgovorima. U nekim slučajevima, jednostavno dobivanje potvrde da on je jedini pojedinac koji prolazi kroz takve stresove ili osjeća takve emocije, pruža psihološku podršku. Druge situacije mogu zahtijevati konkretnu akciju, uputu ili povratnu informaciju kako bi osoba pod stresom mogla raditi. Unutar takvih formalnih sustava podrške pojedincu se da je vrijeme za samoizražavanje i učenje korisnih reakcija u budućim situacijama. sastanak s prijateljem zaručak Večera s obitelji ili vođenje s prijateljem za vježbu primjeri su neformalnih vrsta psihološke podrške. Psihološka podrška može biti korisna neformalno kao u formalnim situacijama, ako se osobi pod stresom pomogne da se nosi sa životnim situacijama na zdrav način. Često je jačanje mreže socijalne podrške osobe dovoljno da pruži pozitivne povratne informacije i mjere podrške bez rasprave o pojedinostima situacije kakve se mogu očekivati u formalnim sustavima. Često je potrebno podsjetiti pojedince s poteškoćama na vrlo stvarnu potrebu i važnost neformalnog sustava potpore. Ove vrste potpora često su prvi koji se žrtvuju u žurbanom načinu života. Formalni i neformalni sustavi socijalne podrške nisu jedini tipovi psihološke podrške. Molitva, meditacija i introspekcija mogu biti od vrijednosti ako je osoba pod stresom vjernik određene vjere. Kućni ljubimci također mogu pružiti neprocjenjivu emocionalnu i psihološku podršku onima koji imaju dovoljno sretnika da s njima podijele dom. Oni kojima je potrebna takva podrška treba samo doprijeti u većini situacija.